Hej, znate li da je Bosna i Hercegovina zemlja planina? Gdje god se krene, iza brda se pojavljuju novi visoki vrhovi koji čuvaju ovu zemlju. Planine su dom gustih šuma. Borovi i jele rastu visoko, a zrak je svjež i čist. Hodanje planinskim stazama uči nas da prirodu poštujemo i čuvamo. S planina se vide daleki vrhovi i duboke doline. One stoje tu hiljadama godina i podsjećaju koliko je priroda snažna. Planinske rijeke nastaju visoko u brdima. Njihova voda je hladna i bistra, a teče prema gradovima i selima, dajući život ljudima i životinjama. Na planinskim stazama nalaze se mostovi, putokazi i odmorišta. Oni pomažu ljudima da se sigurno kreću i uče o planinama. Kako se ide više, teren postaje kamenitiji. Planine traže strpljenje i pažnju, ali nagrađuju lijepim pogledima. Na planinskim livadama rastu raznobojni cvjetovi. Tu pčele pronalaze nektar, a vjetar tiho nosi mirise prirode. Bosna i Hercegovina ima mnoge poznate planine. Bjelašnica i Jahorina poznate su po snijegu, Vlašić po pašnjacima, Prenj po oštrim vrhovima, a Maglić je najviša planina u Bosni i Hercegovini. U jesen planine mijenjaju boje, šume postaju zlatne i crvene, a dani kraći i hladniji. Zimi planine oblače bijeli pokrivač. Snijeg čuva biljke od hladnoće i daje vodu rijekama kada se otopi. Proljeće donosi topljenje snijega. Potoci se pune vodom, a priroda se budi. Ljeti, iako je u gradovima toplo, na planinama je svježije i ugodnije. Planine su važne za cijelu zemlju. One čuvaju vodu, zrak i tlo. U planinama žive mnoge životinje. Medvjedi, vukovi, srne i ptice pronalaze tu svoj mir. Planine uče ljude odgovornosti. Uče da se priroda ne zagađuje i da se sve ostavlja onako kako je zatečeno. S planinskih vidikovaca pruža se pogled na cijelu Bosnu i Hercegovinu. Brda, rijeke i gradovi povezuju se u jednu sliku. Planine nisu samo visine i kamen, one su dio identiteta naše domovine. Ko čuva planine, čuva i budućnost Bosne i Hercegovine. Vidimo se!